što će biti u međuvremenu, ne mogu vam to sad reći, zbog toga jer svaki predstavnik će unutar svoje kuće iznijeti ove zaključke i odlučiti što će i kako dalje. Htjela bih samo skrenuti ovih 900 milijuna kuna koji je uplaćeno 600 milijuna kuna ljekarnama i 300 milijuna kuna bolnicama. To je ubrzano povlačenje, to nisu dodatna sredstva, to nisu neka nova sredstva, to je samo ubrzano povlačenje što neće biti plaćeno u periodu kada bi inače trebalo biti plaćeno. Odnosno, izdajemo lijekove po nekom određenom principu. Taj princip ćemo morati zadržati još neko vrijeme u nadi da ćemo iznaći neko rješenje za 10 dana, odnosno da će redovne uplate redovito stizati. Po pravilu, znači sad pitate mene za moju firmu, kod nas u ovom trenutku na tom nekakvom specifičnom izdavanju lijekova 33 bolnice. Pa kao, ne, mislim ovako, ajde ovako da se prije svega toga samo malo ovoga razumijemo, nisam čuo uvodni dio, ali mislim da je jedan dobar sastanak bio, konstruktivan, svrha i smisao takvih sastanaka je između ostaloga razmjena mišljenja i uskladba nekakvih i ako hoćete informacija i podataka, dakle nije bilo sad, nema tu nikakvih dodatnih iznenađenja, mi nešto nismo znali pa smo nešto jako puno pametniji, ali u isto vrijeme mene je zanimalo naravno i to sam i pitao i kolege su pojasnile i sa strane veledrogerije, ali i sa strane Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, da jednostavno vidimo i pratimo taj tijek i ukupni ovoga, volumen tih obveza, koliko i na koji način se one disperziraju, odnosno podmiruju, ne podmiruju, koliki su rokovi plaćanja, čisto da imamo jednu ukupnu sliku, a da baratamo sa istim brojkama. Ne rastu više tako galopirajuće, odnosno rastuće, prije nego što se dogodi nešto značajnije. Ono što govorimo i što samo zazivamo, temeljitija reforma zdravstvenog sustava, koja mislim više sada svima nego jasna da je potrebna. Ne samo na prihodnoj strani, s kojom smo se u pravilu bavili svih ovih godina, nego poglavito na rashodnoj strani. Dakle, da se osigura da iz Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje transferi koliko je moguće budu redovni, da se ne kumulira nekakav dodatni dug i da se ne rastu još dodatni dani plaćanja, kako bolnica, tako nažalost i ljekarni. Ljekarne su do nedavno bile u nekakvim zakonskim rokovima plaćanja 60 dana, sada su i one to probile. Sigurno nije intencija niti namjera da sad to nešto pretjerano više raste. Ali opet ponavljam, mi govorimo sada u ovom trenutku prije svega o nekakvim kratkoročnim mjerama, međutim mi naravno na razini Vlade otvaramo i otvorili smo dijalog o nekakvom pitanju dugoročnih mjera koje znači nekakvu temeljitiju restrukturiranje sustava. Vezano i nevezano kako će naše projekcije makroekonomske koje ćemo predstaviti krajem 4. mjeseca kao i fiskalne, da u svakom slučaju računamo u tijeku godine točnu nekakvu, nazovimo tako, dinamiku transfera iz državnog proračuna, odnosno Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje i Ministarstva zdravstva prema. Kako ćete smanjiti povećanje duga kad ono na mjesečnoj razini raste po 450 milijuna kuna? To je upravo sad ovo što vam govorim. Ne može se nikakvom kratkoročnom mjerom. Mi danas smo se sastali da vidimo kako i na koji način osigurati redovito funkcioniranje, da ne dolazi do nekakvih obustava i ugroze ljudskih života i zdravlja. Ali za neki dugoročni iskorak potrebne su temeljitije mjere koje će ići sljedeći transferi, ali u svakom slučaju imaju jasnu poruku od strane meni od kolege Beroša i naravno cijele Vlade da će se to događati. Tako isto sa strane veledrogerija, ponavljam još jedan put, intencija je bila da se osigura redovno funkcioniranje i podmirivanje obveza. Redovno funkcioniranje podrazumijeva isporuku lijekova i sve ono što je potrebno za osiguravanje zdravlja ljudskog i očuvanje ljudskih života. To vam govorim cijelo vrijeme, dakle sad je možda fokus na ovom kratkom roku, a svi smo sigurni i svjesni da kratkoročne mjere ne osiguravaju nekakvu dugoročnu održivost. Dakle, potrebno je sve sagledati. Sve sagledati. I ono što sam ja, ako hoćete, i osobno kao ministar financija i na neki način i prošao, i to je nekakav moj uvijek apel i sugestija kolegama, to je bilo recimo slučaj sa poreznom reformom, kada ulazite onda zaista sve obuhvatno, sve staviti na stol. Pričali smo o tome, bilo je određene argumentacije s jedne i druge strane i pitanje naših članstva u Europskoj uniji. S druge strane, ja ću vas podsjetiti da smo mi i u okviru tog poreznog rasterećenja, sjećate se sami, smanjivali onu stopu PDV-a na bezreceptne lijekove, između ostalog da budemo, kako kažemo, konkurentni nekim zemljama u okruženju i slično. Sad sama ta problematika i politika, o tome bi se moglo dugo pričati.